U organizaciji Udruga prognanih Hrvata Banja Luke, banjolučkog područja Nazaret iz Zagreba u župama Svetog Križa na Sadočima i Svetog Ivana Krstitelja na Škurinjama, jučer i danas banjolučki biskup Franjo Komarica predvodio emisije i održao predstavljanje drugog izdanja knjige Ljubav, sila, domišljatost, skidanje maski i zbornik radova s Međunarodnog studijskog dana Prešućivani zločin. Knjiga otvoreno govori o pozadini rata i otkriva šokantne informacije o planu istrebljenja Hrvata i katolika iz Bosne i Hercegovine, a nastala je u suradnji s njemačkim novinarom Winfriedom Gberkom. U drugom izdanju je prošireno izdanje sa onim recenzijama, odnosno sa izlaganjima onih izlagača, što Hrvata, što katolika, što Srba, što Bošnjaka, što međunarodnih predstavnika, gdje je knjiga bila predstavljena. A to donosi novu vrijednost knjizi, rekao je biskup Komarica. U knjizi tako progovara o razgovoru s predstavnicima međunarodne zajednice koji su mu rekli da katolici iz Bosne i Hercegovine trebaju nestati, baš kao i njegova biskupija, te da na području Bosne i Hercegovine trebaju živjeti samo dva naroda, Srbi i Bošnjaci. Mi smo izabrani kao poligon za odmjeravanje mišica velikih sila. To je bio nastavak Prvog i Drugog svjetskog rata. U jednom malom obliku, dakle da se vide ponovno međusobno evo kakvi su odnosi. Mi smo predugo, ovaj dio Europe, jugoistok Europe, bili zapostavljeni od strane srednje i zapadne Europe. I kako su meni rekli ljudi, predstavnici, službeni predstavnici Brisela, delegacije, mi smo štala u vrh glave, kažu oni, u vrh glava štala za njihove kolje. Poslije 20 godina Bosna i Hercegovina nije normalna država, a biskupi su prije parafiranja Daytonskog sporazuma upozoravali Europsku zajednicu da ona neće biti dobar za državu, ali su potpisnici ustrajali na njemu s ciljem sprječavanja rata, tvrdeći da poslije Daytonskog slijede i neki drugi sporazumi do kojih međutim nikada nije došlo. Očito da vrijedi zakon jačega, ne zakon pravde. Ufatio je Srbi negdje malo jače da gnječi svoga susjeda, na drugom mjestu Hrvat, pa ufatio svoga susjeda gnječi, Bošnjak svoga. Pa dok je to? To je zakon džungle, a niko zapadne Europe. I tako, trebamo skidati masku i sa sebe i sa evo, ove arogancije, odnosno perfidije, pokvarenosti, nekorektnosti, nehumanosti, oni koji se, kako rekao, pravi gospodarima naših života. Smatram da smo mi svi sukrivci što je ovakva situacija, jer premalo govorimo iako vidimo. Ni Hrvatska neće biti mirna dok god je nemirna Bosna, u kojoj danas Putin ima veći utjecaj od Brisela. O knjigama je govorio i Frano Piplović, jedan od autora zbornika radova i član Europske akademije u Banja Luci. Ne samo što je stradao jedan narod, stradala jedna kultura, stradala njegova prošlost, stradala zapravo njegova povijest. Međutim, u svemu ovome vi imate u toj šutnji jednu veliku opasnost za daljnu manipulaciju, ne Hrvata, nego prije svega samih Srba, pa i samih Bošnjaka. I dan danas u Bosni i Hercegovini, zbog takve jedne šutnje, imate opasnosti da se ponovo zakuhaju sukobi. Zato je važno da hrvatski narod zna što se u Bosni i Hercegovini događalo s Hrvatima, kojima je i danas onemogućen povratak u Bosansku Posavinu. Zbornik radova s Međunarodnog studijskog dana Prešućivani zločin nastoje u ediciji Banja Lučke Europske akademije i sadrži radove o dramatičnim događanjima u Banja Luci od 1992. do 1995. godine.